Povodom dana grada Pazina, gradonačelnica Suzana Jašić i zamjenik Dragan Družeta primili su najuspješnije učenike i učenice zajedno sa njihovim mentorima. I ove godine imamo veliki broj učenika i učenica koji su postigli zapažene rezultate na državnim natjecanjima iz različitih područja. I to je nastavak dobrih rezultata koji se vide iz godine u godinu, što govori o kvaliteti dodatnog rada i zalaganja vas samih kao učenika i učenica, ali vaših mentora, vaših roditelja i vaših škola. I na tome vam čestitam i zahvaljujem. Nagrađeni su najuspješniji učenici, ali i glazbenici. Pa ja sam danas ovdje u Pazinu da dobijem priznanje jer sam bio u Puli na međunarodnom susretu harmonikaša i na natjecanju koje sam dobio drugo mjesto. Na kojem natjecanju? Na natjecanju u Daruvaru i u Latviji. A bili su ovdje i sportaši. Učenik 8. razreda osnovne škole Vladimira Nazora sudjelovao je u državnom natjecanju u atletici, a ekipa se u Pazin vratila s vrijednom broncom. Pa znači bilo nas je oko desetak, znači su trkačke discipline i one skakačke i bacačke. Ja sam bio na 800 metara. Isto, također treće mjesto, dosta sam zadovoljan, neću lagati. Učenica 8. razreda Karla Matković sudjelovala je na državnoj smotri Lidrano u Vodicama, a recitacijom je uveličala i prijem učenika. Velika mi je čast sudjelovati na današnjem druženju s gradonačelnicom i s ostalim učenicima i učiteljima. Ala šum, na nogah ne stoj, sedi Zuzame tuka na škanj, i budi smanu moj, skupat ćemo staknitu ganj.